prije svega dobrodošli i dobro večer. Današnje predavanje je jako važno, zato što ćemo danas govoriti, odnosno predavati ću vam o moći vašeg originalnog uma. Vi jako dobro znate, ali čitate, proučavate svi, da je um jako istražen i da danas se jako puno zna kako i na koji način um funkcionira. Međutim, iako i psihologija i neuroznanost i ostale discipline jako dobro u biti govore kako um funkcionira, velika većina ljudi ne zna zapravo ništa o umu, jer većina ljudi se referira na svjesni dio uma. A svjesni dio uma, naravno da je važan, ali to je vrlo mali dio uma koji u principu ništa ne pokreće u našem životu. On samo prepoznaje stvari. Sve što se događa u našim životima, u vašem zdravlju, sve što osjećate, vaša stanja, sa time upravlja nešto sasvim drugo, to jest ostali dijelovi uma, ali postoji originalni dio uma koji može sve to orkestrirati, koji svatko od vas ima, samo je pitanje u kojoj mjeri je taj dio uma razvijen i u kojoj mjeri taj dio uma koristite. Upravo ću vam danas predavati o tome, a to je jako važna materija, gdje ćete zapravo vidjeti kako i na koji način možete organizirati svoj um, kako i na koji način ga možete puno učinkovitije koristiti i zakoračiti u nešto što zapravo, siguran sam, svi želite, a to je jedno stanje postojanja gdje možete manifestirati u potpunosti svoje potencijale, koji su veliki. Također, u stanje objektivne percepcije i napokon doći u točku gdje možete generirati svoje realnosti onako kako želite. Danas ću vam iznijeti stvari koje su, barem meni, vrlo interesantne i koje, ako ih apsorbirate, mogu pomoć da napravite jedan važan korak u stvaranju jednog boljeg i kvalitetnijeg života. A ne bi vjerovali koje potencijale imate. No, za početak, čisto ukratko da kažem par riječi o sebi. Znači, moje ime je Domagoj Matijević. Autor i voditelj sam Transframinga već 17 godina. Znači, to je jedan program koji, evo, ide u Hrvatskoj, u Mađarskoj i u nekim drugim europskim zemljama, koji ima puno studenata, koji se lijepo razvijaju, koji lijepo napreduju i uče. I možda će netko od vas nakon ovog predavanja zaželjeti također ući u jedan ovakav rad i iskoristiti potencijale koje posjedujete. Dugo vremena radim s ljudima, ja volim obično reći 100 godina već, ali tu negdje 27. godina. Imam puno iskustva, dakle, skoro 12.800 sati individualnog rada, 18.000 sati vođenja grupa, nakupilo se svega toga. No, pustimo mene sada. Ajmo mi na nešto što je puno važnije, a to je vaš originalni um. Pa da tijekom ovog predavanja nešto naučite o njemu, da vidite kako on funkcionira i kako i na koji način ga možete aktivirati. Ali prije nego što krenem sa predavanjem, imam jednu malu molbu za vas. Ja znam da ćete vi imati puno pitanja i sva pitanja su dobrodošla. Međutim, kad završim s predavanjem, pitajte što god hoćete, ostat ćemo koliko god treba. Prema tome, dok traje predavanje, bilježite što želite pitati, prisjetite se i onda vi pucate. Također, na kraju predavanja, prilikom izlaska, svi ćete dobiti kuvertu sa CD-om gdje vam se nalazi jedan audio zapis koji govori o ovoj tematici i dobiti ćete materijale za vas koji eventualno žele dalje krenuti i krenuti sa usavršavanjem. Pa ajmo krenuti sa nečim što zapravo iskušavate, vjerujem, svaki dan. A to je ovo. Jeste li ikada se probudili ujutro i dobro se osjećate, mirni ste? Jeste li ikada taj dan proveli sa lakoćom? Sve što ste taknuli taj dan je funkcioniralo. Vi ste se osjećali super i taj dan ste napravili što bi inače radili puno, puno duže i kompliciranije. Sve je teklo i sve ste realizirali. Vjerujem da jeste. A jeste li ikada imali dan kada ste se probudili na onu krivu nogu i sve je išlo kako ne treba, iscrpili ste se, energetski ste se potrošili,
niste znali kak se zovete, hrpetina obaveza je bila prisutna u vašem životu, niste znali kamo bi se okrenuti, loše vijesti i na kraju ste došli doma totalno umorni, iscrpljeni itd. Vjerujem da jeste. Temeljno pitanje, koji dani u vašem životu prevladavaju? Ja osobno bih volio da su to ovi dani, znači dani gdje jednostavno stvari teku. Međutim, jeste li kad razmišljali kada imate takav dan, je li se to događa slučajno ili postoji razlog zašto se događaju takvi dani u našem životu? Vidite, veliki broj ljudi ne iskušava ovakve dane. Veliki broj ljudi se ustane ujutro i robotizirano krene u dan i jednostavno obavljaju što treba i silno se iscrpe. I život im živi, odnosno život im egzistira u nekakvoj rutini sa nezadovoljstvom. Ljudi maštaju, ali nakon određenog vremena događaju se upravo stvari o kojima nismo maštali, koje možda i nismo htjeli iskusiti u našem životu. Zašto? Nije slučajno. I vi jako dobro znate svi da se ništa ne događa slučajno, da uvijek postoji neki razlog, pa tako i ovdje postoji isto razlog. Naime, u ovakvim danima, ako ih imate, to je pokazatelj da još uvijek imate originalan um. U tom segmentu je vaš originalni um jednostavno preuzeo vaš sustav uma i upravljao je cijelo vrijeme, cijeli dan na takav način. I to ste iskušavali. Znači, to se nije dogodilo slučajno još jedan put, nego vaš najmoćniji dio uma se je aktivirao. Zbog razno raznih razloga. Nešto ga je aktiviralo. Međutim, temeljno pitanje je koliko svjesno možete upravljati sa tim dijelovima uma? Možete li biti stalno u tome stanju i znate kako i znate li kako i na koji način možete ući u to stanje? Kad upoznate kako funkcionira originalni um i kada upoznate način na koji ćete ga organizirati, način na koji ćete raditi s njime, onda možete suvereno odlučivati svakodnevno da iskušavate takve dane. U krajnjoj liniji, to je vaše pravo. I to je vaša obaveza. Razumijete? Vi koji ne upravljate s time, ne koristite vaše Bogom dano pravo da to možete napraviti. Jer svi težimo jednom, a to je da se osjećamo ugodno i da se realiziramo. Međutim, da bi takvo što mogli iskušavati, vaš originalni um mora biti aktiviran. E sad, u kojoj mjeri je on aktiviran? I moram vam reći da veliki broj ljudi je u potpunosti potisnulo svoj originalni um i veliki broj ljudi uopće ne iskušava ovakve realnosti. Veliki broj ljudi. Šteta. Sve što trebamo je naučiti kako um funkcionira i naučiti se koristiti sa njim. I zato moramo razviti originalni um koji je sastavni i najprirodniji dio nas kojim se rađamo, o tome ću malo kasnije govoriti. Na tome ja govorim o nečemu što svatko od vas posjeduje. Ne nešto što je izvan vas, nego nešto što možda niste dovoljno razvili i nešto na čemu još možda trebate raditi. Originalni um ćete čuti pod različitim nazivima, više ja, božanski um, nadsvijest, svjetlosno ja ili svjetlosno biće, u transframingu ili tao self u taoizmu. U transframingu to zovemo originalni um, postoji razlog zato što dolazi od latinskog naziva originalis, to je izvor, početak, rođenje, biti stvaran, iskonski, neovisan, pravi, koji nije formiran od strane drugih. To ste vi. To ste doista vi. Svi ostali dijelovi uma, to nismo mi. Samo ovo smo mi, ali to trebamo tek razviti. E sad, originalni um daje potpuno drugačije kvalitete u vašem životu. I vi dobivate potpuno drugu dimenziju življenja. Ali morate, naravno, razviti svoj originalni um. Kada on preuzme sustav, vaš sustav uma, onda se vaš život mijenja. Kvalitete originalnog uma, naravno, ovo su samo neke koje sam ovdje naveo, je zapravo konstantno iskušavanje stanja mira, opuštenosti, zadovoljstva i ugode. Znači, probudite se i u tom segmentu. Ako vas nešto izbaci, znate kako se vratiti. Poznajte tehnike, a i vaš um je toliko razvijen i ima moć da upravlja sa tim procesom. I tako možete živjeti cijelo vrijeme.
Ovo nije priča, odmah da se razumijemo. Jer ako ste mogli jednu sekundu biti, jedan dan u tome raspoloženju, kao što sam rekao, možete biti stalno. Samo trebate razviti, morate razumjeti kako i na koji način to funkcionira. Sljedeći segment je povezano s taom. Ja sam koristio naziv Tao jer se dosta volim taoizam jako, ali Tao je božansko, Tao je jedan ogroman rezervar energije, zovite to kako god hoćete. To je samo jedan od naziva koji sam ja iskoristio. I tada vas ta energija, to božansko podržava. Tao vas podržava. Čuli ste za Tao Te Ching, jel tako? Od velikog Lao Tse-a, to je inače prva i možemo reći najznačajnija knjiga taoizma. I Lao Tse kaže, veliki Tao voli sve i brine se za sve. Ali isto tako kaže, oni koji idu protiv Taoa neće dugo izdržati. Prema tome, ako idemo protiv te nekakve struje, prirodne energije, kozmičke energije, ako nismo povezani sa time, onda jednostavno stvari se ruše. I u našem životu prevladava distrakcija, destrukcija i ostale stvari. Jedino sa razvijenim originalnim umom možemo se povezati sa tom energijom. I tada onda u vaš život ulazi nešto što zapravo intelektualno i ne možemo objasniti. Jer naš intelekt to i ne može opisati. Ali nešto što vas vodi u životu i nešto što vas uvijek dovodi u pravo vrijeme, pravo mjesto, gdje imate lakoću, gdje imate tijek i to je ono što ćete dobiti. I nemate nikakvog napora u životu. Stvari se jednostavno događaju. Ravnoteža je iznimno važna. Sve ovo što sam rekao proizlazi iz ravnoteže. I kad ste vi u ravnoteži, a to učimo kako biti, originalni um jednostavno se počinje manifestirati. Onda stvarate energetsku neovisnost jer postajete individual. Originalni um je neovisan um, ne ovisite ni o kome. Ovisite isključivo o sebi, svojim sposobnostima, znanjima i vještinama. Ne ovisite o nekakvim vanjskim strukturama, vanjskim stvarima kao veliki broj ljudi. O drugim ljudima ili o državi. Ili o nekakvom većem entitetu. Jednostavno ste svoji. I tada možete jednostavno kreirati i svoju egzistenciju. Imati točno za svoje potrebe, ali svoje stvarne potrebe. I tu imate tijek. Recimo moji učenici, studenti kako hoćete, nakon druge godine treba jedno određeno vrijeme dok se to sve ne posloži i tako dalje. Nemaju financijskih problema. Stvari idu bez ikakvih problema. Ali to se mora dogoditi. Ista je stvar sa odnosima. Znači, ne ovisite u odnosima u nekom drugom. Ne ulazite u uvjetovane relacije. Jednostavno možete biti u odnosu, ali kao neovisna individua. I tek tada zapravo čovjek može dati maksimum, može voljeti, imati zreo odnos. Bez toga to je nemoguće. Također onda ste usklađeni sa prirodnim kozmičkim zakonitostima. Vidite i percipirate energetski aspekt. Povezani ste s prirodom, svijetom, ljudima. Vi koji imate kućne ljubimce, to je fascinantno. Kad ljudi krenu u rad na originalnom umu, to ne možete vjerovati kako vam kućni ljubimci reagiraju. Primjerice dok vježbate. Kad oni osjete tu vibraciju originalnog uma, samo dođu k vama. Nećete ih se uopće moći riješiti. To je ovoga fantastično. A životinje nikad neće slagati. To se odnosi i na malu djecu. Objektivna percepcija realnosti, transformacija i iscjeljenje i naravno generiranje realnosti koju želite ostvariti. Vaša moć je ogromna. E, ali kako doći do nje? Što trebamo naučiti? Pa idemo nešto reći o tome. Ovo je prvi korak. Prvo što morate znati prirodu stvarnosti. Većina ljudi je ne zna. Većina ljudi stvarnost doživljava kao nešto fiksno, kao nešto nepromjenljivo, a to baš i nije tako. Vjerujem da ste svi proučavali i da danas jako dobro svi znamo da je današnja znanost u principu jako dobro determinirala kako i na koji način izgleda današnja realnost. Dok ću vam ovo predavati, prikazat ću vam jedan kratki filmić jednog turskog znanstvenika koji je to jako lijepo opisao. Jednom riječju, mi nismo ova fizička supstanca. Kad bi uzeli možda malo bolje naočale, kao što je on sugerirao u ovome, malo bolje mikroskope, pa kad bi pogledali materiju, konkretno u ovom slučaju naše tijelo, onda ne bi vidjeli, evo u ovom slučaju mozak da izgleda ovako, nego bi ga doživjeli potpuno drugačije. Jer kad uđemo malo dublje, od čega je on satkan? Od molekula. Drugim riječima,
mi ih ne vidimo, ali to recimo sa mikroskopima možemo vidjeti. Pa tako cijelo naše tijelo i sve što iskušavamo satkano je od molekula. Ali i same molekule također nisu kraj. I molekule su satkane od nečega. Evo ovdje on prikazao kako izgleda molekularni aspekt nas i našega mozga. Međutim, same molekule se opet sastoje od atoma. Drugim riječima, sad ću on prikazati ovdje i atome, kada uđemo malo dublje, svaki naš organ, sve materijalno satkano je od molekula, a molekule su satkane od atoma. I ti atomi su iznimno važni. Zato što ti atomi, od kojih se svatko od nas sastoji, se sastoji od nebrojeno puno energije. Svaki od tih atoma vibrira energetski. Evo, ovo je nekakva atomska struktura. I sad kad bi mogli zamisliti, svatko od vas ima ovako energetsko polje koje je satkano od atoma i koje vibrira na točno određenoj vibraciji. I mi to jako dobro znamo. E sada, ta energija putem kojih vibriraju ti atomi u biti generira vaše realnosti. Upravo o toj energiji koju generiraju vaši atomi jednostavno ovisi hoćete li biti zdravi, sretni, hoćete li iskušavati život koji je konstruktivan, kreativan, hoćete li iskušavati ugodu. Međutim, ti atomi nas opet dovode do energetske ili hologramske stvarnosti gdje se nalaze uzroci svega. Drugim riječima, vaš originalni um i ostali dijelovi uma se nalaze u ovoj zoni, nalaze se na ovom nivou. Tu je uzrok svih vaših problema, tu se nalaze svi programi koji određuju vaš život, ali tu se nalaze i vaši potencijali i vaš originalni dio. Drugim riječima, svatko od nas vibrira na točno određenoj vibraciji i putem toga komunicira sa svime onim što nas okružuje. Taj energetski konstrukt naših atoma, molekula i njegova energija je zapravo naš um. I to su znali stari sustavi znanja. Znači, ovo što vam ja ovdje govorim nije ništa novo. Stari sustavi znanja su to jako dobro znali i govorili su o tome. Rekli su da se mora ovladati sa tom energijom da bi ovladali sa životom. I to nas uče. Ja ću napraviti jedan kratki presjek kroz one najvažnije i možda najpoznatije. Svi ste čuli za indijsku kulturu i za sustav čakri. On derivira iz Veda i zastupljenju u različitim pravcima joge i ajurvede u Europi se jako često primjenjuje. Odmah da kažem, po ovom sustavu nećemo raditi u transframingu jer postoji jednostavniji i bolji sustav, barem iz moje perspektive, ali ovo je odličan sustav. Znači, sustav čakri kazuje da svatko od nas ima glavnih 7 čakri i svaka od tih čakri je u biti energetski spremnik, spremnik za energiju i svijest. Drugim riječima, to nije samo energetska komponenta, vaše čakre, energetski spremnici i razmišljaju između ostaloga i komuniciraju kao što imaju svoju energetsku vibraciju. Jako je važno poznavati taj sustav. Sljedeći sustav je kabalistički sustav koji svi ste čuli za kabalu, koji dolazi iz judaizma, koji zapravo je gotovo identičan kao sustav čakri, samo on nema ove energetske konstrukte, već ima takozvane sefirote, to su psihoenergetski centri koji također skladište energiju i svijest, koji također vibriraju na točno određeni energetski način, ali i razmišljaju na takav način, znači imaju kognitivni aspekt, generiraju vaše realnosti i slično. Pa tako u judaističkoj tradiciji kaže kabala i ti sefiroti se odnose na mistična znanja o božanskom i odnosnom Boga prema kreaciji. Ni po ovom sustavu nećemo raditi, iako je odličan sustav. Kao što sam rekao, u transframingu dosta se referiram na Tao, na taoizam iz jednostavnog razloga što je najpraktičniji, kao što sam već rekao. I evo nas do Taoa. Znači, u taoističkom sustavu, oni to malo drugačije poslaguju, znači tu imamo 3 energetska spremnika koji taoisti nazivaju dan tjenovi. Dan je energija, eliksir, životna energija, tjen je more, odnosno spremnik. Drugim riječima,
Iz perspektive taoizma postoje tri energetska spremnika koje skladište, i o tome ćemo danas jako puno govoriti, točno određenu vrstu energije, točno određenu vrstu svijesti, i upravo mi iz ovih dan tjenova promišljamo, djelujemo, osjećamo. Drugim riječima, tu se nalazi vaš um. Inače, u taoizmu svaki dan tjen ima i pripadajuće organe, zato što u taoizmu organe gledaju kao energetske konstrukte, a ne kao fizičko tijelo. To ćemo se vrlo kratko zadržati, ali samo ću reći. Pa tako, donji dan tjen obuhvaća bubrege, genitalne organe, slezenu, jetru. Srednji dan tjen obuhvaća pluća i srce i timusnu žlijezdu. A gornji dan tjen mozak. Sve kreće od donjeg dan tjena, odnosno od bubrega, o tome ćemo malo kasnije govoriti, jer je to naš bazični spremnik energije. Kako vam je ovo posloženo, od tuda vam ide cijeli život, o tome ću danas govoriti. Interesantno je da ćete u Bibliji, u Starom Zavjetu, također pronaći priču o bubrezima i o srcu. Samo oni koriste naziv bubrezi i srce. Pa tako, recimo, u Starom Zavjetu u Bibliji bubrezi su spomenuti više od 30 puta. I jasno su navedeni kao centri emocija, zdravog razuma, tjelesne snage, vitalnosti i mudrosti. Ako ste pročitali, ne znam, knjigu Joba, psalame u Starom Zavjetu, onda ćete to pronaći. Riječ srce u Bibliji, koje, kao što ovdje piše, je centar ljubavi, točka kroz koju Bog ulazi i manifestira se kroz čovjeka, shvatite to naravno metaforički i simbolički, pojavljuje se 2150 puta. Znači, u Bibliji isto se u biti referiraju i svi ti stari sustavi znanja jako dobro znaju kako stvar funkcionira. Sve vam piše. Ono što radimo u transframingu je da koristimo najbolje iz tih sustava znanja, da koristimo znanja, tehnike, pristupe da bi to pokrenuli. Znači, ovo nije New Age, odmah da se razumijem, ja ga osobno ne volim. Ovo nije popularna psihologija koju isto osobno ne volim, jer znate šta se priča tu i tako dalje. Ovo su stvari koje zahtijevaju jedan seriozan pristup i rad, i onda tek možete zapravo upoznati sebe i vidjeti što je u vama. No, vratimo se na taoizam. Idemo nešto reći o dan tjenovima, što oni zapravo skladište i zašto su oni toliko važni za naš život. Vidite, i to vi jako isto dobro znate, svemir u kojemu živimo, mi vidimo jako malo. Znači, ovo što mi percipiramo putem pet osjetila, to je ništa. Mi zapravo živimo u svijetu energije. Pa tako, u tom jednom svemiru postoji nebrojeno puno energija. U taoizmu. Oni su čak radili određenu klasifikaciju, ima ih više od 500. I svaka od tih energija je zadužena za nešto. Pa tako i te energije se skladište u dan tjenu. U donjem dan tjenu se skladišti, zapamtite naziv jer ću kasnije govoriti o njemu, jako važna energija koju nazivamo Qing. Qing je energija koja je važna za treću dimenziju. Bez nje ne možete biti zdravi. Ona upravlja sa vašim tijelom i sa svime onim što radite u trećoj dimenziji. Sa vašim akcijama, sa vašim rezultatima, i ona je pohranjena u donjem dan tjenu koji je zadužen za sve što imate u materijalnom svijetu. Dakle, donji dan tjen sa svojom pripadajućom energijom zadužen je za vaše fizičko zdravlje, za vašu sposobnost iscjeljivanja, za osjećaj vitalnosti, ali i za odnose. Odnose sa svime, odnos prema drugim ljudima, odnos prema vašem poslu, prema novcu. On vam je zadužen za odnos prema prirodu, božanskom, kako god hoćete. I to je zadatak donjeg dan tjena. Kako je stanje ovdje, to imate u životu. Jednom kada čovjek shvati strukturu svog dan tjena, onda može mijenjati svoj život. Dokle god ne ovladate sa donjim dan tjenom, a to ćete imati, ko će htjeti priliku naučiti jako dobro, vi ne možete promijeniti ništa. Danas postoji jedan mit, a to je da ako hoćete nešto promijeniti, da trebate vizualizirati. Ja ću vam odmah reći jednu stvar, to je mit.
Jer ako ste ili malo proučavali psihologiju, neću govoriti o drevnim sustavima znanja, onda znate da tako stvari ne funkcioniraju. Jer kod vizualizacije koristite svjesni dio uma koji nije zadužen za bilo kakvo generiranje. Razumijete? Prema tome, možete vi vizualizirati, ali donji tjen koji je jako, jako podsvjestan upravlja sa vašim životom. I onda se ljudima događaju stvari, ne one koje žele, nego one koje vam iskreira energetsko stanje u donjem dan tjenu. A većina ljudi ima katastrofu u donjem dan tjenu. I mi ćemo govoriti o tome danas isto. Srednji dan tjen pohranjuje malo višu vibraciju energije i svi ste čuli za takozvani qi. Qi i qing su zapravo dvije slične energije, ali qing je grublji od qija. Qi je finiji. Što znači qi? I kakav qi skladišti srednji dan tjen? Qi zapravo koji skladišti srednji dan tjen je životni qi. Kinezi ga nazivaju zong qi, zaboravite na to, samo mi je došla ovoga da vam to kažem. Ali to je energija koja zapravo manifestira vaše stvarne emocije. To je energija koja manifestira vaše stvarne želje. Tek kada je srednji dan tjen u balansu, onda originalno se počinje manifestirati. Tek tada. Znači, to je točka manifestacije vašeg originalnog karaktera. Originalne osobnosti. Kad se otvori srce, tada zapravo stvar počinje. Ali srce se ne otvara meditacijom na srce, već moramo krenuti od donjeg dan tjena. I gornji dan tjena obuhvaća spiritualnu energiju, ili kako je Kinezi nazivaju Shen, koja u principu je nevjerojatno transformativna i koja može dati potpuno drugačiju dimenziju energijama koje se nalaze u ova donja, donja dan tjena. Tako da sve u životu što imate, osobno također, sve ovisi o tome što zapravo imate u tim donjim dan tjena. Kao što smo rekli, donji dan tjen pohranjuje qing. To je energija treće dimenzije. Qing je grub. Puno je grublje od qija. I može se osjetiti u tijelu. Kada osjetite primjerice bilo kakve tjelesne senzacije, kinestetiku u tijelu, vi zapravo osjećate qing. I tada možemo upravljati sa qingom, ali jako važno da on cirkulira. Kao što sam rekao, u srednjem dan tjenu je qi, a u gornjem dan tjenu je shen. Međutim, sve te energije nemaju nikakvu važnost ako nisu prožete sa još jednom dodatnom energijom koja zapravo određuje kvalitetu vašeg qinga, qija i shena. A to je energija eliksira ili kako Kinezi nazivaju dan. Dan. Što je eliksir? To je zapravo energija koja prožima cijeli svemir i svemu daje život. Bez dan energije ništa ne može biti živo. I o tome taoisti konstantno govore. Drugim riječima, dan određuje kvalitetu vašeg činga, čija i šena. Što to znači? Bez obzira što imate qing u vašem sustavu, svi ga imate, jer ne bi bili živi inače, jeste li zdravi? Kakvi su vam odnosi? Kako se osjećate? Jeste li zadovoljni sa svojim životom? Možete li generirati svoje realnosti koje želite generirati u životu? Ako imate dovoljnu količinu dana, onda možete. Ali što ako nemate, kao većina ljudi? Drugim riječima, vaš qing je tada kontraktivan, distorziran i vaš qing zapravo nije životan. Drugim riječima, vaš originalni um se nalazi u donjem dan tjenu u qingu. Što imate qinga više, odnosno dana više u qingu, u donjem dan tjenu, to zapravo imate veću mogućnost da se vaš originalni dio razvije. I upravo kad počnemo raditi u transframingu, radimo na donjem dan tjenu da bi povećali količinu dana, da bi uopće mogli napraviti bilo kakve promjene. Jer bez toga vi ne možete napraviti ništa. Znači, u kojoj mjeri imate dan energije u sustavu?
toliko ste živi i toliko ste originalni. U kojoj mjeri imate dan energije u čiju? Vidite, svi ljudi imaju određenu količinu čija u sustavu. Ali se postavlja pitanje koliko je on pročišćen i koliko u njemu se nalazi dana. Ako ima dovoljno dan energije u čiju, ako je on dovoljno prožet sa čijem, onda je vaše srce otvoreno. Vi iskazujete stvarne emocije. Iskazujete stvarne želje, svjesni ste realnosti. I manifestirate najvrijedniju kvalitetu srca. Sad ćete svi reći ljubav. Naravno. Ali ispod ljubavi je još nešto što omogućuje ljubav. Znate što je to? Balans, ravnoteža. Znači, kad postoji balans u sustavu srca i općenito vaših organa, tek tada zapravo čovjek može iskusiti ljubav. I sad se postavlja pitanje koliko je pročišćen vaš či. I sljedeće pitanje koje treba postaviti, koliko je vaš šen prisutan u organizmu, jer u sustavu, jer šen sam po sebi je pun dan energije. Većina ljudi ga ima vrlo malo. Dakle, temeljno pitanje je koliko su vaši dan tjednovi zdravi, dominantno ovisi o količini vašeg dana. Dominantno ovisi o količini životne energije koju vi imate. Je, ali sad se postavlja pitanje kako i na koji način se to razvija. Kako i na koji način ta životna energija ulazi u sustav, izlazi iz sustava, jer nismo svi rođeni sa istom količinom životne energije, sa istom količinom dana. Naime, o čemu se tu radi? Vidite, kako mi nastajemo u energetskom aspektu. Majka i otac uđu u interakciju seksualnu i jednostavno zahvaljujući jajnim stanicama i spermijama, spermi jednostavno dolazi do interakcije i nastaje novi život. Jajne stanice i sperme su zapravo konstrukt koji u sebi sadrži čing. I to je glavna supstanca u tijelu koja posjeduje čing. Drugim riječima, mi nastajemo od činga naših roditelja. E, ali taj čing ima svoju memoriju. Taj čing ima svoju energiju. I temeljno pitanje u kojoj mjeri su vaši roditelji razvili dan, to je ono što ćete dobiti. Ako ste imali roditelji koji su radili na sebi na ovaj ili na onaj način, koji su uskladištili veću količinu dana, vi u startu imate veću količinu životne energije zahvaljujući njihovom čingu. I to je jako važno za razumjeti. Takva djeca koja se rode u startu imaju puno jači imunitet, puno su stabilnija, sretnija, idu puno lakše kroz život. Ljudi se pitaju kako je to moguće. Zbog naslijeđene energije. Drugim riječima, svaki roditelj, znači roditelji kada kreiraju nov život, u biti on nastaje od činga i roditelj vam prenosi svoj dan. Koji će kasnije odrediti sve ono što se događa u vašem životu. Ono što je dobra vijest, jer nismo baš svi imali sreću imati roditelje koji su puno radili na sebi. Imali smo roditelje koji su nas voljeli, dali maksimalno od sebe, ali realno govoreći, vi najbolje znate jesu imali znanje, moji nisu. Nih imao kome naučiti. I ti roditelji su vam podarili život dajući nam dan, transferirajući dan, ali i svoj čing. E sad, šta se događa? Čing, kao i svaka energija, memorira sve ono što se dogodilo vašim roditeljima. Drugim riječima, svaka trauma koju su oni imali, svaki krivi potez, sve ono što su napravili kontra taoa je stvorilo kontrakciju u njihovom čingu. I samim time je smanjilo količinu dana u sustav. Što onda dobivamo? Dobivamo hrpetinu kontrakcija od naših roditelja. Vi ovdje koji ste roditelji ili namjeravate biti, vjerujem da se svi slažete sa mnom, koliko nas djeca modeliraju. To je strašno. Dijete te izmodelira, sam te škicne ovako, vuf. To je zato što, pogotovo kad su djeca mala, njihovi zrcalni neuroni automatski se konfiguriraju, ne moraju ništa napraviti. Te izmodelira sve. Ali modelira samo ponašanje i ostale stvari, već modelira i vaš čing. Drugim riječima, vi kao roditelj, ako nešto niste razriješili,
Vi ste podarili svom djetetu čing koji u startu ima kontrakciju, ali i memoriju na određeni događaj. Jer čing nije samo energija, ona je informacija. I što se događa za čeče? Mi se rađamo, ti već imaš programe svojih roditelja koje ti nosiš u sebi. Imaš programe koji će se kad tad aktivirati. Inače, tim područjem se bavi epigenetika. Svi ste čuli za epigenetiku, je li tako? Koja iz svoje perspektive govori ovo. Što kaže epigenetika? Epigenetika kaže da svaki gen ima svoju memoriju. Drugim riječima ima svoju energiju. Drugim riječima, transferom gena, mi zapravo kupimo i memoriju naših roditelja. E sad, kako su nastali naši roditelji? Temeljem činga njihovih roditelja, i tako možemo ići do kraja. Svaki od vaših predaka se nalazi u vašem čingu. Sve ono što oni nisu integrirali, svi njihovi programi, ako ih vi niste integrirali, će vam se manifestirati. To vam govori epigenetika također. Evo primjer. Ako ste imali, recimo, pretka koji ima financijskih problema, možda neki predak koji niste ga niti znali, ali dovoljno pogledajte svoje roditelje. Šta se događa? Vaši roditelji, njihovim nastankom, od činga svojih roditelja su zapravo pokupili taj program tog predaka, memoriju tog predaka, koja u principu nije integrirana. I šta se tada događa? Epigenetika kaže da ta memorija mora biti aktivirana izvana. Vi se rodite, krene život i onda neki vanjski događaj iskreiraju neki, odnosno aktiviraju vaš čing koji ima program nemam dovoljno novca ili novac nije dobar i vama odjedanput u životu stalno počinju dolaziti situacije gdje vi zapravo gubite novac. Stalno dolaze situacije gdje imate primjerice, ne znam, dobivate posla gdje ne možete dobro zaraditi ili ne znate s novcem, osjećate se loše itd. Ti se pitaš kako je to moguće. Zato što memorija s kojom vi nemate veze, ali koja se nalazi, jel je transferirana u zoni vašeg činga, se aktivirala i pokreće vaš donji dantien koji generira vašu realnost koja ovog puta glasi nije dobro imati novca. I vi jednostavno izgenerirate situaciju gdje ćete imati ili gubitak ili ćete biti nezadovoljni i sl. Vjerujem da ste ovo razumjeli, jer je ovo jako važno za razumjeti. Jer takve stvari generiraju sve što se događa u vašem životu. Drugim riječima, ako opet koristimo metaforu, kreira vam sudbinu. Moje pitanje je vama svima. Ta sudbina koju generiraju ti programi koje ste pokupili od predaka. Što mislite, je li to vaša sudbina? Imate ideju? Nije. Ne. I tu dolazimo do nevjerojatno paradoksalne stvari, a to je da veliki broj ljudi uopće ne živi svoju sudbinu. Veliki broj ljudi prođe kroz cijeli život, a da uopće ne zna što je njihova stvarna sudbina, jer je ona moguće jedino ako imate otvoreno srce i srednji dan tjen, ako ste originalni. I zato veliki broj ljudi ne živi svoju sudbinu. Kako ćete to znati? Pogledajte malo svoje pretke. Pa ćete vidjeti da imate jako puno sličnosti sa njima. Možda neke nasljedne bolesti. Neko će reći genetika, ok, ali to je, ja bih rekao, energetika. Ste shvatili? Možda ćete primijetiti da imate sličan posao kao vaši roditelji i preci. Slične životne scenarije, možda ne identične, ali iste obrasce. I ti se pitaš kako, zašto baš ja? A mi smo inače jako naivni. Pogotovo vi mlađi, nemojte se uvrijediti. Mi malo stari imamo nekog životnog iskustva. Nam sad malo napraviti važno da sam stari, ali ne toliko puno. A kad imaš malo više životnog iskustva, onda znaš da tu nešto ne štima i znaš učiti malo iz svojih grešaka. Ovi mlađi ne znaju. I samo odjedan put ti se stvari skreiraju. Ti kažeš otkud to? Evo otkud. Ti ne znaš šta će biti sutra. Jer nemaš nikakvu kontrolu, ne možete upravljati sa tim segmentima. Dok niste ovladali sa svojim dantijenom. I to je ono na čemu ćemo raditi. Vidite kako ta energija i to što je pohranjeno se manifestira. Moji studenti kad uđu u to,
kad počnu raditi na tome, onda se puno toga mijenja. Počinju se drugačije osjećati, tijelo im se mijenja. Tijelo postaje zdravo, tijelo postaje vitalno. Dobro se počinjete osjećati, s lakoćom možete upravljati s vašim raspoloženjima. Mnogi vaši kolege promijene posao. Mnogi vaši kolege promijene, izađu iz odnosa, uđu u nekakve druge, bolje, kvalitetnije odnose. Neki čak promijene lokaciju. Osobno se nadam da nećete u Njemačku ili u Irsku. Možda ako mijenjate lokaciju, otići negdje u prirodu, ali nema veze. By the way, Njemačka, Irska, to je mogao dodatno predavanje napraviti, ali nije tema ovog, pa se neću tu zadržavati, ali nije dobro i sami se slažete s time, zar ne? Dakle, sve što imate u životu ovisi o tome što imate u svojim danovima, odnosno u svojim dan tjenovima, odnosno u kojoj mjeri imate tog dana. Taoisti govore da se svatko od nas, kao što sam rekao, rađa sa određenom količinom životne energije, sa određenom količinom dana. Ali ta energija, kad smo mali, je nejaka. Kao kod malog djeteta. I taoisti kažu nešto vrlo jednostavno. Kao i malo dijete, taj originalni dio sebe moraš hraniti. A vi koji ste roditelji, koji niste roditelji, jako dobro znaju da dijete moraš hraniti. Ali ne samo sa hranom, kao što ova ilustracija ovdje prikazuje, već i sa puno drugih stvari, prije svega sa pozornosti, koje čak možda u istom rangu kao i hrana. Sa ljubavlju, sa dodirima, sve je to zapravo manifestacija pozornosti. Drugim riječima, tako je vaš Tao self, taj zametak originalne energije koju oni vrlo često i nazivaju Tao embrio, mora narasti. I on zapravo slijedi rast našeg fizičkog tijela. Taoisti ne rade ništa neprirodno. Taoisti su samo gledali kako mi prirodno razvijamo svoju originalnost. I to su promatrali kroz tisuće godina. I temeljem toga su donijeli hrpetinu nevjerojatnih zaključaka. Znači, taj Tao self mora narasti. Da smo živjeli u normalnom okružju gdje nas odgaja društvo koje je puno dana, odnosno originalne energije, gdje imamo roditelje koji su originalni sami po sebi, nitko od vas ne bi bio na ovom seminaru, niti bi ja ovdje predavao. Sve bi se dogodilo prirodno, bez ikakvog napora. Totalno prirodno. I neki ljudi imaju sreću da im se takve stvari dogode. Ti ljudi nikad ne moraju raditi na sebi. Mi ih obično zovemo srećkovići, a nisu. Odnosno jesu jer imaju veću količinu dana u svojoj strukturi. I zato taoisti kažu da jednostavno to treba hraniti. Dakle, to moramo hraniti, taj dio nas. Kako i na koji način? Sa hranom koja se odnosi na dan. To je pozornost, to je originalna energija. To je mir, to je balans. Znači, ako vi kao roditelj ste u balansu, ako ste imali roditelje koji su u balansu, koji su originalni, koji imaju sve ove kvalitete, vi ih modelirate. I vaš dan se razvija. Do puberteta, po nekakvoj taoističkoj kronologiji, dan kod svih ljudi kad ga završimo bi trebao biti razvijen, aktivan i trebali bi živjeti sa jednim odraslim i zdravim Tao selfom ili originalnim dijelom. Ali kod većine ljudi to se ne događa jer taj dan jednostavno nije stimuliran. Nije ulagano u njega. Znači, ako ste vi živjeli u okružju gdje nije bilo mira, gdje je bilo konflikta, gdje su bili krivi programi, gdje je bila, ne znam, svijest žrtve, gdje je bilo puno kontrakcija i tako dalje, jednostavno vaš dan nije nahranjen, ali ga svejedno imate i još uvijek ga možete razviti. Znači, temeljni način na koji razvijamo dan, temeljni način na koji razvijamo tu temeljnu komponentu našeg originalnog uma je pozornost i bavljenje sa njim. I to vas upravo na transframingu učimo kako. Da se naučite kako i na koji način možete pokrenuti svoje danove, kako i na koji način možete ih ozdraviti, kako i na koji način možete unijeti tu energiju. A svatko od vas zna kakvo djetinjstvo dominantno i kasnije život ste imali. Vi najbolje znate. Međutim, ne bi bili ovdje da nemate dana. Znači, nešto je ostalo, nešto vas je dovelo ovdje. Kao što sam rekao na početku predavanja, veliki broj ljudi nema ništa od dana više. I oni ovise o vanjskim izvorima. Kao, nažalost, i većina ljudi.
Prema tome, tu energiju treba hraniti, hraniti, hraniti. Sve ovo što sam rekao, nažalost, sprječava da se dan i originalni um razvije. E sad, tu nastaje problem. Jer donji dan tjen, o kojemu najviše pričam danas, jer od njega krećemo, nas i ukorjenjuje u točno određenu realnost. U kojoj realnosti ste vi ukorijenjeni? Naime, energija dana se distribuira i razmjenjuje kroz nebrojeno puno energetskih meridijana koje konstantno cirkuliraju kroz naš sustav. Dio tih meridijana, pogotovo meridijana donjeg dan tjena, izlazi na vrhu stopala. I putem tih meridijana oni su namijenjeni da primamo točno određenu energiju. Koja energija nas formira? I u koju energiju ste ukorijenjeni? Jeste li ukorijenjeni u originalnu energiju ili u nešto drugo? Većina ljudi, i to je možda najveći problem, nije ukorijenjena u originalnu realnost, već je ukorijenjena u ono u što su nas naučili naši roditelji, a to je u grupnu energiju takozvanog plemena. Drugim riječima, mi smo ukorijenjeni u plemensku energiju, a bazično pleme u našem životu je obitelj. Kad pokušavate vizualizirati svoje korijenje u točno određenoj realnosti, ako niste razvili originalni level, originalni um, vi ste ukorijenjeni u plemenskom umu. Odmah da kažem, plemenski razvoj i naša plemenska ukorijenjenost je nužna i prirodna, od tuda svi krećemo. Jer niti jedno mlado, malo dijete ne može opstati bez podrške obitelji, odnosno plemena. E sad je pitanje koliko je pleme zdravo, koliko je vaša obitelj zdrava u kontekstu dana i činga. Ako u vašoj obitelji ima puno kontrakcija, ako ima puno destruktivnih programa, vi se onda ukorjenjujete u takvu realnost. Drugim riječima, što znači ukorijeniti se? Ta realnost vas formira. I ta realnost će formirati vaš um, ta realnost će formirati vašu svijest i vašu energetsku vibraciju, putem kojeg ćete privlačiti i generirati realnosti koje su u skladu sa tom vibracijom. I to je ono što učimo. Da ih prepoznate, i da utječete na takve stvari, jer to gdje ste ukorijenjeni u biti konstruira jedan vrlo važan dio uma s kojim je većina ljudi identificirana, a to je takozvani plemenski um, a to je um koji je formiran od plemena. A on se sastoji od energija, vrijednosti i programa koje su prisutne u plemenu. I pleme ti kaže tko si ti. Pa tako su vam možda rekli da ste zločesti, možda su vam rekli da niste dovoljno dobri, možda su vam rekli da ste najbolji, što opet nije dobro, možda su vam rekli da ste bolesni, da ste boležljivi, da ste preosjetljivi. I tako što se nalazi u vašem donjem dan tjenu i stalno ćete to rekreirati. Recimo vi koji, to je vrlo čest slučaj, koji, ne znam, stalno, nikak da budete fit, stalno neka virozica, simo, tamo i tako dalje. Pogledajte malo svoje djetinjstvo, pa ćete primijetiti da ste bili tamo isto boležljivi. Jesu vam govorili, joj, pogledaj kak je ona bubana, pa moramo je paziti, moramo ovo, moramo ono. To je razvoj plemenskog uma. I to postaje dio tvoga identiteta i ti kažeš da, pa ja ne mogu postojati ako nisam buban. Ne bi vjerovali. Ljudi mogu iskušavati jako veliku bol da bi postojali. I oni kažu to je okej, nije ugodno, ali bar postojiš. A svi žele postojati. I to formira vaš um. I onda kad ljudi kažu, joj, ja sam tako po svojoj prirodi. Znate šta ću vam reći? Po svojoj prirodi mi smo jedino originalni. Sve ostalo je program. Ja sam tvrdoglav po svojoj prirodi. Ko može biti tvrdoglav po svojoj prirodi? To su gluposti. Ali naravno, ljudi govore mitove. A niko nije tvrdoglav po svojoj prirodi. To se uči. To je sve sadržano u vašem donjem dan tjenu i upravo vaš donji dan tjen upravlja sa tim. I onda kad vidite šta ste sve pokupili od vaših roditelja, ali ne samo od roditelja, od plemena, od predaka, već i od okružja, onda čovjek ne može vjerovati. I onda počnete shvaćati zašto
niste sretni, zašto se loše osjećate. I onda skužiš, pa kako ću biti sretan kad imam te programe i tu energiju u svojim dan tjenovima. Pa to mora van, to moram osvijestiti, to moram iščistiti. Jer bez toga ne možete van, ne možete napraviti ništa. Možete se nadati, ali nada na latinskom španjolskom znači nula, je li tako? Jer ljudi kad vam kažu nadam se, nemojte im baš vjerovati da govore ozbiljno. Prema tome nemojte se nadati, napravite nešto za sebe. E sad što se događa? Mi cijelo vrijeme vibriramo. Znači dan tjenovi upravljaju sa vibracijom vaših atoma. I vi točno vibrirate na točno određeni način. A da uopće tog niste svjesni. Onda ljudi kažu, pa zašto se meni to događa? Krivo je more, kriva je vlada. Krivi je ovaj, krivi su moji kako su mi starci zeznuli život. Isuse Bože, užas. A tek ova vlada, Bože me sa Amazoni, a reptili, frka. Svi su mi oni zeznuli život. Idemo dizati revoluciju. Idemo sada prosvjedovati protiv reptila. Dole reptili, sad ćemo poslije kolektivnu demonstraciju protiv reptila. I onda ljudi prosvjeduju, znate sami o čemu pričam, jel tako, svašta pričaju, ali životi su im i dalje u banani. Oprostite na izraz. Zašto? To nije uzrok. Uzrok je vaše stanje, vratimo se malo, vaših dan tjenova. Kako vi vibrirate. Ono što morate shvatiti, oko vas i u vašem okružju se nalazi nebrojeno puno energetskih polja. Mi jesmo energetsko polje, ali sve ostalo je energetsko polje. I mi cijelo vrijeme se privlačimo. Zašto baš osoba X je ušla u vaš život, a ne osoba Y? Jeste ikad o tome razmišljali? Zato ste je privukli. Ne, to je moja sudbina. To je ono, znaš, bioritam, ne znam, nešto. Nije. Vi ste to izgenerirali. Svaćate? Vi ste to izgenerirali, ta osoba je došla u vaš život. Onda će neko od vas reći, joj, pa nisam baš sretan, ne osjećam se intimno s tom osobom. Aha, znači, privukao je neki program. Pa neće vam ući u život osoba s kojom možeš biti, neću te pogledat. Jer i kemija među ljudima se događa ovisno o vašoj vibraciji. Primjerice, ako osoba ima svijet žrtve, a to je svijet bespomoćnosti, cijelo vrijeme optuživanja nekog drugog, neprihvaćanja odgovornosti, njoj je stalno teško, Isuse Bože, kak je moj život težak, ništa se ne događa, evo katastrofa. I izađeš van, ima tu mladih žena i muškaraca, pa i vi stari isto, možete solo što ja znam. Dođeš van, evo, pogledaš komada, muškog, ženskog, nebitno, recimo, sam muškarac, nema tu ženske komade, da ne bi nešto krivo pomisli. I sad pogledaš komade, on ti se svidi. Zašto? A ljudi će reći, on kemija, možeš misliti. Nema tu kemije. To je vibracija. Ona te privukla po vibraciji. I vi uđete u nekakvu relaciju, a ona stalno kuka ili on stalno kuka. Joj, kak je živa težak. Joj, ovo. Joj, ono. Joj, ne mrem. Loše se osjećam. Daj pogled sebe. Ti si za to kriva i tako dalje. Čuli ste to možda. Tako ste osobu privukli. Šta hoćete? Kaj mislite da ćete privući osobu koja tak ne priča, nema šanse, neće vas pogledati. Nećete se svidjeti, ni to na vama. Jeste vibracijski povezani, razumijete? I sve si privučete. I sada ako imate takvu relaciju i želite je promijeniti, onda morate zaroniti u sebe. A ne reći ću ovoga osobi, slušaj, ak ti ne buš bolji ili bolja prema meni, ja vam se ubil. Malo karikiram, ali ljudi tako govore, kao nikad nije partnerica rekla, znaš, ako ti ili partner odeš od mene, ja vam se žile prerezala. Ja se neću volim zafrkavati, sad sam fin, onak, ipak vas je ovdje puno i tako moram biti fin. Ali hoću reći, inače jesam fin, ali volim se izrezati malo, ali hoću reći jednu stvar, mi privlačimo to. Vi koji imate, ne znam, posao koji ne volite. Da, dobro, to je u redu. Ima dosta ljudi koji ne vole posao. Kao, joj, niste imao opciju nikako, imali ste. Ali vi ste privukli, taj, pogledajte, pitajte svoje roditelje ili vole svoj posao. Od njih ste slušali, kad će taj petak,
Znate onu pjesmu, joj koma, joj ovo, joj, danas je, kaj je danas, srijeda, joj, do petka moram izdržati, volim svoj, moš misli. Ali to su veliki problemi, ja ovako to predstavljam, možda ovako bacam na šalu. Znate koliko na takvim poslovima gubite energije? Znate koliko vas to košta i u vezi zdravlja i u vezi odnosa? To ćemo sve učiti ko će htjeti. Pa ćete vidjeti kako gubite svoju energiju. Prema tome, mi smo cijelo vrijeme u komunikaciji sa različitim energetskim poljima. I vaša obitelj, to jest vaše pleme, bazično, je vaše energetsko polje. I svako energetsko polje ima svoju energiju, emocije, informaciju, memoriju i percepciju. Drugim riječima, vi kad uđete u određeno energetsko polje, vi ulazite u rezonanciju s tim poljem i zapravo percipirate isto kao i svi članovi toga polja. Pa tako recimo u obiteljima, to ćete isto imati priliku naučiti, svi, točno svaka vam obitelj, svako morfičko polje ima svoju vibraciju emocije. Ne bi vjerovali. Svaka obitelj. I to kada istražite, ti ne možeš vjerovati jer misliš da te emocije su tvoje emocije, nisu, to su plemenske emocije. Je, ali kad te pleme odgaja, kada si ukorijenjen u pleme, ti misliš da su to tvoje emocije. Ja sam po prirodi ljut. Pa da ima ljudi koji će to reći. A oni će reći, ja sam po prirodi tako osjetljiv, tužan, senzibilan. Pokažeš mu prst, ja odmah plačem. Ću reći, ja sam po prirodi malo onako zakočeni u vezi emocija i tako dalje. Odmah pogledajte svoje roditelje. Pa ćete vidjeti, zamislite ovo, većina od njih, ako ste ljuti, isto u obitelji, dominantna ljutnja. Pa pogledaš malo dublje, ne znam, svi su tužni, osjetljivi. Ti si tužan osjetljiv, svi su u obitelji tužni osjetljivi. I tako dalje, i tako dalje. I ti kažeš, to su moje emocije, nisu. Niti je to vaša sudbina. E, ali moraš doći do toga, nisam ja taj koji će vam reći, to nije tvoja sudbina, to sami morate doći. Svijest se mora otvoriti, a da bi se to dogodilo, morate otvoriti svoje dan tjenom. I pogledajte s kojim poljima komunicirate. Što vam se događa, što vas oblikuje, što vam uzima energiju. E to determinira vaš um. Što ćete misliti, što ćete percipirati i što će vam se događati u životu. Dan tjenovi upravljaju sa kompletnom trećom dimenzijom, sa svime onim što iskušavate u trećoj dimenziji. Pogotovo prvi dan tjen. I ako s time ne ovladate, ne možete ništa napraviti. Znači on jednostavno reflektira sve u vašem životu, generira sve vaše realnosti. Vjerojatno neki od vas sada nastoje u svom umu povezati, pa kako, ja ne vidim poveznice. I ne trebate ih u ovoj fazi vidjeti, možda nemate dovoljnu količinu znanja. Ali kad uđete dublje, onda vidite. Kad uđete dublje, onda ćete percipirati što vam zapravo generira realnost. Jer um koji nije obučen, ne može to vidjeti. Drugim riječima, svatko od nas, ako želi suvereno upravljati sa svojim životom i biti originalnom, mora ovladati sa svojim umom, znati ga organizirati, koristiti i ostale stvari. Cijeli naš život je zapravo konstruiran na taj način, ali mi nismo toga svjesni da se taj dan razvije i zato prolazimo kroz evoluciju. Kompletan naš život je evolucija. Ali evolucija razvoja originalnosti i to je zadatak naše evolucije. Pa tako Morihei Ueshiba, možda ste čuli za njega, on je otac i autor Aikida, svi ste čuli za Aikido, jel' tako? I rekao jednu fantastičnu stvar, a to je, ako želiš slijediti božansko, opet shvatite to kao metaforu, moraš razvijati svoju originalnost. I to je jedina svrha našega života. Danas je popularno da ti neki guruji govore koja je tvoja životna svrha. Nikad nemojte pušiti takve fore, pardon na izraz. Jer nitko nema pravo vam reći koja vam je životna svrha. Nitko. Samo vi imate pravo doći do toga i reći sami za sebe. I morate doći do toga, ali isključivo kroz proces evolucije. I kad vi radite na razvoju vaših danova, jednostavno vi evoluirate, razvijate se. I vaš život, kad počnete, i nakon recimo godinu dana, a vidim
da ovdje ima i nekih studenata koji redovito rade, nije više isti. Sve se mijenja. Samo ovo napravite. Ali nije lako. Jer morate shvatiti da imate i plemenski um. To je zaseban entitet u vama koji će se boriti i koji će napraviti sve da ne uspijete. Jer ono što je važno, vi ga hranite energetski. Znači, vaš plemenski um ne može opstati bez vaše energije. I zato taj dio uma, taj entitet će napraviti apsolutno sve da vas spriječi u ovom radu. Ali se može. Dakle, vi morate, svatko od nas mora proći kroz proces učenja i tu ćete zapravo shvatiti da glavni uzrok svake životne disfunkcije je gubitak dana, odnosno vaše životne energije i osobne moći. A mi je cijelo vrijeme bacamo, ali nismo svjesni gdje je bacamo. Evo par primjera. Jeste ikad imali ovu situaciju? Imate nekog poznanika, neću reći frenda, ali nekog poznanika koji stalno želi s vama na kavu. I vi stalno kažete, ok, idem s tom na kavu. I svaki put kad odete s tom osobom, vi zapravo ne želite ići, ali reda radi, kažem, idem, ajde, da ne bi bilo nešto i tako dalje. Znate o čemu pričam. Odeš na kavu s tom osobom, sjedite pola sata, sat, nebitno. Kako se osjećate poslije? Ste shvatili? Zašto? Jeste upravo tu dali svoju životnu energiju. Sad će neki od vas reći, je, ali taj moj friend ili friendica je životni vampir. Nije on životni vampir. Malo je, ok, ali nije stvar u tom. Nego je keč u vama. Zašto vi niste toj osobi rekli, čuj stari, stara, neću. Stojim na kavu. E, sad plemenski um razmišlja, joj, pa šta će osoba mislit? Šta će ljudi misliti? Sigurno će nešto reći ružno o meni i tako. E, to vam je plemenski um. I vi zbog toga niste odbili tu osobu. Razumijete? Da ste originalni, rekli bi, čuj, nemoj se ljutit, ja danas ne idem. Osoba će pitati zašto, vi ćete reći ne da mi se. Brutalno zvuči, jel tako? Ali je iskreno. I što je najbolje, ako kažete nešto iskreno, onda to nije brutalno. A što će druga osoba misliti? Pa je li to vaš problem? Je li vaš to problem, što će ona misliti? Osim toga, imate li vi pravo reći ako vam se ne ide, ne da mi se ići? Je li imate pravo imati? E, to rade originalni ljudi, između ostalog. I kažeš neću sve. U tome trenutku, kad ste rekli toj osobi neću, ili ne da mi se, znate šta se događa? Sva energija koju ste vi dali u tom odnosu, jer energija ne uništi, vam se vraća. Probajte to napraviti, evo, sutra. Nije teško. Pa ćete vidjeti kako se bolje osjećate. A to ste možda napravili 0,001% povrata svoje energije. A što kad maknete, primjerice, program iz donjeg dan tjena koji kaže život je težak? I onda u životu stalno iskušavate napor. Što kad maknete program koji kaže ja ne mogu ozdraviti? To je u mojoj obitelji, svi su bolovali od toga, pa ću i ja. Sve to možete riješiti. A morate izvući taj dio van i morate poznavati svoje danove. Drugim riječima, temeljno pitanje koje student s transframinga pita svaki dan je gubim li svoju moć, gdje je gubim, zašto je gubim i što učiniti u vezi toga. I kako je povratiti? A može se. Postoje znanja, postoje tehnike. I to je ono što vas mogu naučiti. Ni prvi, ni zadnji koji ću naučiti. Ali hoću reći, bez razumijevanja, bez rada, ne možete napraviti ništa. To radimo u transframingu. Drevni sustavi znanja, moderna psihologija, komunikologija, sve to inkorporirano, sintetizirano. Jer ne možete samo raditi energetske vježbe iz taoizma. Morate znati kako je psihologija gleda na određene stvari, kako komunicirati određene stvari. I to je ono što radimo. Drugim riječima, netko od vas će se možda željeti uključiti u školu. I edukacija se bazira na učenju energetske anatomije, mehanike i prakse.
Znači morate znati, osjetiti različite vrste energije, raditi energetski rad i ojačati svoj dan. Odmah da kažem, mi ne radimo sa bioenergijom, radimo klasične taoističke vježbe. Morate znati kako razvijati emocionalnu energiju, kako uzemljavati svoje emocije i kako ne dopustiti da vas emocije ulove i upravljaju sa vašim životom, pogotovo neželjene emocije. Morate znati prepoznati originalne emocije i neoriginalne emocije. To ćemo isto učiti i procesuirati ih. Morate znati kako um funkcionira, što je iznimno važno. Ja sam vam rekao na početku predavanja. Većina ljudi stalno priča o umu, ali misleno svjesni um je puno više. Znači sve ovo što predajem je um. Ali ne na način na koji ste vi možda naučili ga percipirati. Ali vjerujte, ovo je ispravan način koji će naći i u ovim sustavima znanja, i u psihologiji, i u neuroznanosti. To je um. I to radimo, znači, po provjerenim metodologijama. To nisu znanja koja su nastala zato što netko vjeruje u njih. Već su prokušana, dokazana u praksi. Znači, vi morate znati kako upravljati sa umom. Sljedeći segment, morate znati napraviti originalni kontekst. Kontekst određuje tijek energije, to ćemo isto raditi. Da bi to mogli, morate znati univerzalne, prirodne, životne zakonitosti. I morate to znati iskomunicirati. Onda radimo na razvoju socijalne inteligencije. Da svoju originalnost jednostavno možete iskomunicirati i podijeliti sa drugim ljudima. Ova znanja normalno zahtijevaju jedan rad, zahtijevaju jedan pristup i u Transframing školi, ako ste spremni na seriozan rad, ako ste spremni na učenje, ako ste spremni na vježbu, jer ništa se ne događa bez toga, nema čarobnog štapića, ali za mene je to čarobni štapić, možete napraviti čudo. Ako niste spremni, bolje nemojte dolaziti, jer gubit ćete vrijeme i energiju bez veze. I zauzet ćete mjesto nekom ko želi raditi na tom. Ali u principu možete jako puno toga. Ja u biti, inače sam u ovom radu posvećen, živim to. I volim da ljudi koji su unutra imaju neku iskor prema tome, i onda možemo čuda napraviti i to radimo. A vjerujte, imam dovoljno iskustva i znanja da mogu kompetentno to prenijeti. Bez nekakve lažne skromnosti i slično. Prema tome, možete promišljati malo o tome i naučiti kako. Ali, ono što ću vam svima preporučiti. Ja sam vam inače, možda ste to primijetili, ali evo sad ću vam reći. Kad netko ulazi, volim biti siguran da je osoba to izabrala. Drugim riječima, ne želim vam prodavati priču. Ne želim vam reći dođite, bit će super ovo ono. Ne, morat ćete puno raditi, neće biti lako. Puno učite. Ali ćete vidjeti svijet koji do sad niste vidjeli, ste ga vidjeli djelomično, možete jako, jako puno napraviti. Pa za ovu priliku ću vas pozvat na besplatni uvodni modul, koji će biti u sljedećih tjedan dva, gdje ću govoriti isključivo i dominantno i učit ćemo jako duboko u donji dan tjedan. Tako da vidite što zapravo se događa iz donjeg dan tjena. Kako i na koji način generiramo realnosti iz donjeg dan tjena. Kako i na koji način nas pleme blokira. Da vidite koje su vaše plemenske spone koje vas priječe da se razvijete. I da inicijalno već naučite upravljati malo sa tim realnostima. I tu vas pozivam. Naravno, on je besplatan i ne obavezuje vas ni na što. Ali ako vas i ovo predavanje barem malo dotaknulo, dođite. Ako nije, nemojte. Što da vam kažete. Ali može se jako puno. Sve što trebate je, kad dobijete ove papire i kuverte na kraju, jednostavno imate brojeve, sve instrukcije, nazvat i dođite. Isto ćete dobiti materijale ovog puta putem e-maila. Tako da vidite zapravo i da uđete još malo dublje i da počnete raditi na sebi, a vjerujte da možete čudo napraviti. Čudo. Vi ne možete vjerovati što vi možete napraviti. Ali nije jednostavno, treba raditi. Ja ću vam biti na raspolaganju. Uvijek. I svim svojim studentima sam na raspolaganju. Uvijek me možete nazvati, kontaktirati, pitati. Imamo vrlo direktnu interakciju. Imate, znači, učitelja, mentora koji zna
materiju i koje sve ovo što vam predajem se integrira u sebi. Ono što nisam, neću. I može se puno toga napraviti. Prema tome, ja više neću još dalje sa predavanjem, jer vrijeme je brzo prošlo, više od sat vremena, barem meni je. Želim vam se zahvaliti što ste došli. Vjerujem da mnogi od vas ću vidjeti u daljnjem nekakvom radu. Želim vam sve najbolje. Ovog puta ću vam sve to zaželjeti od srca, ali mi u Transframingu kažemo od srca i bubrega vam želim sve najbolje, jer su bubrezi iznimno važni. Barem tako piše u Bibliji, a vjerujte mi jesu, ne zato što piše u Bibliji. Hvala vam lijepo svima, a vi koji imate pitanja ostanite dok se ne isprazni, vani vas čekaju svi materijali. Hvala lijepo, čekam na pitanja.